zaposleg ovom gospodine Jakučića iz Hrvatske šume. Nisam ušitao to. Evo kažem vam, Marko Milić primjerice, spominje se Davor Filipović kada je bio u Hrvatskim šumama, Krunoslav Katičić. Pa ne znam, to će vjerojatno ljudi koji, o kojima se govori nešto više o tome reći. Međutim, jako je interesantno kad se to sve skupa sada događa. Imamo nekoliko napada na vladu i vladajuću koaliciju od zakona o pomorskom dobru, pa sad tih svih silnih transkripata. Ne znam kako to uopće dospijeva u javnost, kako se to sad uopće događa i koji je zapravo kontekst i smisao takvih poruka općenica. Da li je to izvučeno iz konteksta, da li one postoje, ne postoje. Ne mogu vam to komentirati, to je uvijek jako apstraktno. Tako da, mi smo u zadnjoj godini mandata, još nešto više od godine dana i veliki su napadi na vladu, na vladajuću koaliciju, mnoge stvari se izvrću, mnoge stvari se drugačije prikazuju. Reću vam iskustva o zakonu o pomorskom dobru, prošao sam to prošli tjedan. Mi već 6 mjeseci slušamo da će vladajući, odnosno HDZ i vlada ugraditi plaže, ukras plaže. Što veze s pameću nema. Ja to pokušavam objašnjavati čitavo vrijeme, od ljeta, ali ne uspijevam. Oni i dalje guraju te svoje neke lažne teze koje nisu dobre. Mi se možemo sukobljavati, mi možemo imati različita mišljenja, ali ne možemo stvari izvrtati, ne možemo ih tumačiti na svoj način, nego moramo govoriti objektivno i s argumente. Tako da, ovo sve skupa više nije ni argumentirana rasprava, ni objektivna rasprava. Ovo je sve ušlo u sferu politike, hipnoze, jedne stvaranja negativne atmosfere, a sve kako bi se srušila vladajuća koalicija.